Najdraža božićna pjesma, koliko ima? I'll be home for Christmas. Have yourself a merry little Christmas. Zašto? Zato jer sam u zadnjih 10 godina života uvijek, ako sam mogao, sam uvijek vozio za Rijeku, da li Zagreba iz nekog drugog dijela Hrvatske za Rijeku, i onda uvijek moraš proći taj Gorski kotar koji je uvijek pod snijegom. I zapravo sam onda ja proživim taj I'll be home for Christmas jer nisam doma, i onda stvarno taj Christmas at home mi je jako super. Sretan Božić, sretna nova godina, čestit Božić, noćas svima želim ja. Sretan Božić, sretna nova godina, čestit Božić, noćas svima želim ja. Driving home for Christmas i Božić bi. I djetešte nam se rodilo. I kad? Volim Božićne pjesme. Božić dolazi, osmijeh na lice stavi. Božić dolazi, odbor svoj poklon stavi. Sa nama, sretan Božić i nova godina. Meni je to tiha noć. Sretan Božić, jo! Yeah. Sretna nova godina, čestit Božić, noća svima želim ja. Neku džure u izlogu dućana, pečeju se pure. Svi prozori se svetle, zrakom snek leti, kak Isus seku jaslu, na klupi Martin spi. Jo! Najdraža božićna pjesma. Last Christmas. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone. Od Božića do Božića ima godina, još jedna prođe tragom sjećanja. Snježna bijela noć je tu i sve je baš kao u snu. Zatvori oči, budi sa mnom tu, zazviždi u dane Božića, zaplješći i zapjevaj, poželi sreću i raj svakom poljubata. Nek bude sretan do novog Božića. Ej, ali najdržim zapravo druga kitica. Koja ide? A se ne mogu sjetiti.